Hvala vam lijepa. Ja sam isto tako i osobno svjedok i svima nama, pa i gospodin Zekanović rekao da netko kaže je li tako došli smo u neku situaciju da što se toliko zalažemo u toj nekoj svakodnevnoj ljudi su komotni pa ne razumiju dakle pitanje sveobuhvatno značaj položaja hrvatskog naroda u BiH jer je i u vrijeme Domovinskog rata je li Hrvatska se zapravo upravo branila u BiH, ako se sjećate u listopadu mjesecu '91. prvo je srušeno selo Ravno, a onda su i drugi govorili u BiH drugi narodi da to nije njihov rat. Situacija koja je bila i svi smo toga svjedoci, barem mi malo stariji, da je puno tih paradoksalnih situacija i teško je u životu uvijek tražiti, znate, u politici uvijek logična objašnjenja, a zato moramo djelovati zajedno. Sljedeća replika je poštovanog zastupnika Arsena Bauka. Zahvaljujem. Gospodine ministre, ova deklaracija je u Hrvatskom saboru donesena 14. prosinca 2018. godine, dakle evo prije 2 godine. Moje pitanje je da li je u te 2 godine položaj Hrvata u BiH bolji, isti ili lošiji nego u vrijeme kad je ova deklaracija donešena jer tu se tek može na najbolji način vidjeti ustvari učinak deklaracije. I u ovih 35 sekundi izjava tadašnjeg predsjednika Predsjedništva Republike BiH Alije Izetbegovića to nije naš rat odnosila se na poziv muškarcima, Bošnjacima odnosno muslimanima koje je htjela mobilizirati JNA da ne idu u rat protiv Hrvatske jer da to nije njihov rat na strani JNA. Tako da nije baš korektno na taj način opisivati pasivnost tadašnje vlade u Sarajevu na početku rata prema Hrvatskoj jer tada su oni bili dio Jugoslavije i morali su se odazivati na mobilizaciju JNA. Hvala.